pozdrav svima. Danas ćemo odraditi drugi dio naše quilling radionice u projektu Dajmo radost Dardi, Crvenog križa Darda i partnera udruge Jola. Prošli put smo, nadam se da se sjećate, napravili par cvjetova i nekoliko listića quilling tehnikom, te smo kada smo to zalijepili dobili nešto poput ovoga. Danas ćemo završiti našu čestitku i napraviti nešto ovako. Pokazat ću vam stoga kako napraviti neke listiće, kako napraviti dodatne vitice, a isto tako kako napraviti i druge cvjetove, da nam ne budu svi cvjetovi ovako jednaki. Za početak bih vam pokazala kako se radi tratinčica. Znači dobit ćete kao konačni proizvod ovako nešto. Potrebno vam je uzeti papir, dužina može biti koliko god vi želite, a širina neka bude centimetar do centimetar i pol. Širina ovog papira je centimetar i pol. Potrebno je na papiru napraviti kratke uske trakice tako što ćete škarama izrezati papir, ali ne do kraja, nego jedno 5 mm prije kraja papira ćete zaustaviti. Znači radite trakice cijelom dužinom papira. Probajte da vam budu podjednake širine i dužine. Ja sam već ovu traku malo prije pripremila, tako da ne gubimo puno vremena na rezanje. Evo, samo nekoliko završnih trakica ćemo napraviti sada. Evo, nadam se da vidite, znači dobili smo traku koju smo izrezali na puno sitnih trakica, ali ne do kraja. Zatim, s obzirom da želimo napraviti i ovu sredinu cvijeta, uzimam papir, eto, žute boje, obično su cvjetovi iznutra žuti, i na ovo dio trake ću taj dio zalijepiti. Znači malo dodam ljepila, samo na početak, na jedno centimetar i pol dužine i zalijepim traku. Evo ovako. I dobijete ovako te dvije trake spojeno. Zatim uzimate svoju iglu ili patronu olovke, ovisi već na što ste i zadnji puta motali, te smotate to sve zajedno u jednu cjelinu. Znači, motamo prvo sredinu cvijeta, a zatim i dolazimo i do latica. Evo ovako. Kada dođete do kraja, malo opet ljepila na kraj i to zalijepite. Tako. I onda skinete sve sa olovke. Evo ovako. Dobit ćete ovakav oblik koji zatim treba raširiti kao tratinčicu. Pomozite si olovkom ili ako imate pincetu možete uzeti i pincetu. Kad ste došli već pri kraj možete slobodno pritisnuti ovako i dobili ste na vrlo jednostavan način tratinčicu. Margaretu, ovisi o veličini. Osim toga treba nam i nekoliko listića. Listiće smo radili zadnji puta, rade se isto onako kao i latice, a osim toga možete napraviti i listić na stabljici na vrlo jednostavan način. Znači namotamo traku samo do pola listića, do pola ove trake. Raširimo koliko želimo da nam bude veliko, evo na primjer ovako, i zalijepimo. Uvijek je potrebno zalijepiti da vam se papir ne razdvaja. Kad ste to napravili, stisnete vaš listić, evo ovako dole. I evo, imamo listić na stavljici. Osim toga, vrlo je jednostavno napraviti i nekoliko vitica.
poput ovih ovdje. Te vitice vam jako lijepo izgledaju na čestitkama i između ostalog i popune prostor, bude vrlo, vrlo efektno. Dovoljno je sa svake strane saviti papir onoliko koliko god želite, ne mora biti jako puno, uvijek možete dodatno saviti ako ga niste savili dovoljno. Evo, sad znači savila sam papir i s jedne i s druge strane, nakon toga ću presaviti papir, neću baš po pola, neka jedna strana bude kraća, a druga višlja. Možete zatim ovo sve raširiti, pomozite si iglom ili pincetom. Isto tako i ovu drugu stranu, znači možete dobiti oblik onakav kakav želite. Kad ste to sve napravili i imate nekoliko različitih vitica, treba to sve posložiti na čestitku. Ja sam ovdje već pripremila nekoliko različitih cvjetića, svi su isti kao zadnji puta što smo radili, samo nisu iste veličine. Sa ovih nekoliko osnovnih oblika quilling tehnike možete napraviti jako lijepe stvari. Naravno za quilling tehniku postoji još jako puno mogućnosti, ali to ćemo ostaviti za one trenutke kada budemo to mogli imati radionice uživo, ili možete sami istraživati na internetu, imate jako puno stranica i video zapisa koji su posvećeni quillingu. Kad ste to sve napravili, znači pripremili onoliko cvjetića koliko želite, listića i vitica, onda te cvjetiće i listiće trebate posložiti na svoju čestitku. Evo ovako. Dajte si mašti na volju, napravite sve onako kako se vama najviše sviđa. Cvjetić je gotov, nanosim malo ljepila na njega i kad sam to napravila, zalijepim ga na ovaj papir ovdje. Isto tako i sa ovim drugim listićima. Evo, ako radite paralelno sa mnom, možete to napraviti i vi sami odmah, a ako ne, možete to kasnije kad prođe ovaj video. Evo ovako, sad ću vam pokazati kad naljepim sve cvjetiće gore. Kod quilling tehnike je jako lijepo to što možete slagati kako god želite, ne mora sve biti u istoj ravnini, znači nešto možete staviti gore, nešto je ispod nečega, evo poput ovih ovdje, evo ovako. Znači stavila sam 2 cvjetića ispod i jedan gore i tako isto i na ovu gornju stranu. A sad ću sve to, da ne bude ovako prazno, ukrasiti listićima i viticama. Znači uzimam prvu viticu. Kod njih je jedino malo nezgodno način ljepljenja, probajte ne nanositi jako puno ljepila, dovoljno vam je samo malo ljepilom proći po ivicama i po ovim kružićima. Znači malo krenete samo ovako s ljepilom da vam papir ne bude previše ljepljiv i mokar. Evo, sad ću naći negdje prostor pa ću to zalijepiti. Malo pritisnete prstom da se ljepilo uhvati i to je to. Ako negdje niste nanijeli dovoljno ljepila, uzmite neku iglu ili čačkalicu, znači nešto što je tanko i stavite još malo ljepila ili na čestitku, na papir ili na papirić koji ste savili. Znači, prva vitica je ovdje dolje. Zatim stavljam sljedeću. Isto tako, na svaku viticu pomalo, samo da prvo okrenem da vidim na koju stranu ću to napraviti. Evo, znači, pomalo na listić i to na traku i zatim to isto nanosim, stavljam ovdje na papir. Evo, ovako, da se ne vadi. Ovako. Imam još pripremljene
neke vitice pa ću staviti i nju. Nemojte pretjerivati, uvijek kažu da je manje više, ali nije lijepo ni da je sve baš jako prazno, znači popunite prostor, ali s mjerom. Obično listići svi imaju, cvjetići imaju svi neke svoje listove, pa ćemo i tako i dodati. Evo, malo ću si pomoći ovdje kako bih mogla staviti u sami rub. Evo, ovaj gore ovdje. I imam još nekoliko manjih listića koje sam napravila još zadnji put kad smo imali prvu našu radionicu i te listiće ću također dodati ovdje kod cvjetića. Svega nekoliko njih. A s obzirom na to da smo sad radili i ovu našu tratinčicu, dodat ću i nju. Znači na ovaj zadnji kraj vidite da ima, kako ste ju motali, imate zadebljanje, na njega dodate malo ljepila i postavite, evo samo da nađem mjesto gdje će biti najbolje da vam ta vaša tratinčica stoji. Evo ovako. Otprilike je čestitka gotova, međutim to nije sve. Ovo je samo prednja strana čestitke. Da bi čestitka bila lijepa, pripremite papir koji se može rasklopiti kako biste unutra napisali poruku, a ovdje ću sad zalijepiti taj prednji dio. Znači nanijeti malo ljepila vodostraga. Vidite da sam reciklirala neki stari karton koji sam imala kako bi da ne stavljam običan bijeli papir jer je on dosta mekan za ovo. I nakon toga ću okrenuti, gledam na koju stranu okrenuti čestitku kako će biti bolje. Evo ovako. I pritisnuti papir sa svih strana. Evo ovako. Kad se ljepilo osuši onda će se to uhvatiti. I na taj način je čestitka gotova. Vrlo brzo, vrlo efektno je napraviti čestitke u quilling tehnici. Jedino vam treba malo više pripreme, izrezati papiriće ili napraviti cvjetiće unaprijed, pa onda možete samo slagati onako kako želite. Voljela bih vidjeti vaše radove, a prvoga koji postavi svoj rad ispod ovoga videa u komentar, nagradit ću tako što ću mu poslati, odnosno pokloniti ove dvije čestitke. Toliko od mene ovaj put, vidimo se uskoro. Ženja!